za raspravu o zaključcima Europskog vijeća, rezimirali aktivnosti prošlog tjedna, pa bih samo htio najvažnije naglaske ponoviti danas. Prvo, zadovoljni smo i sa ovim još jednim podacima iz jedne od anketa o potpori stranaka, dakle 7. godina mandata po obe dvije relevantne ankete, a ova je ona koja je išla prije 15 dana, su jedine dvije relevantne, HDZ stoji jako dobro, što nam je naravno i obaveza i ohrabrenje da nastavimo tim putem raditi i dalje držati relativnu većinu potpore hrvatskih birača, što smatramo da je i logično s obzirom i na ostvarenja našega programa, ali i na način kako smo se suočavali sa brojnim izazovima koji su bili pred hrvatskim društvom i u pogledu ekonomskih izazova, socijalnih, financijskih i svih ostalih aktivnosti. S te strane su, naravno, kolegice i kolege izrazili zadovoljstvo. Drugo, raspravili smo i današnje razgovore sa 5 liječničkih udruga. Dakle, susreli smo se i sa predstavnicima hrvatskih liječničkih sindikata, liječničke komore, obiteljske medicine, bolničkih liječnika, mladih liječnika. Čuli ste već ministra Beroša, dogovoren je okvir, dakle vlada će donijeti uredbu o koeficijentima do kraja ovog mjeseca. Napravljen je i hodogram aktivnosti glede vremensko-normativnih aspekata, to je bolja organizacija rada u bolnicama, te plan i program koji se donosi za trogodišnje razdoblje. Dogovoreno je da se pro futuro promijeni ovaj koncept ugovora kojima su mladi liječnici vezani nakon specijalizacija, a da se nađe jedno rješenje za postojeće ugovore, te da se usporedno sa izradom zakona o plaćama u javnoj državnoj službi, što je kao što znate bio plana kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti, radi i na drugom zakonskom okviru, to je okvir o radnom pravnom statusu liječnika. Prema tome, moj dojam je da su razgovori bili ozbiljni, da su bili dobri, da su bili nastavak dijaloga koji je ministar zdravstva zajedno sa svojim suradnicima vodio sa stručnim udrugama liječnika, te da smo na tragu rješenja koje će pokazati i dignitet prema liječničkoj profesiji, a isto tako dovesti na jednu višu razinu njihova materijalna prava. Naravno, uz punu svijest koliko toga se učinilo u proteklom razdoblju kada je riječ o materijalnom pravu liječnika i uopće o većoj osnovici i svim ostalim aktivnostima koje smo radili u dosadašnjem mandatu gdje je financijski naravno unaprijeđen njihov položaj, to je bilo pitanje prekovremenih sati, njihova isplata, reprezentativnost liječničkih sindikata i čitav niz drugih aktivnosti, dakle jedan dobar i konstruktivan sastanak o čijem smo sadržaju izvijestili danas i koalicijske partnere i danas vodstvo stranke. Rezimirali smo i aktivnosti glede procesa obnove. Što se tiče Europskog fonda solidarnosti, prema informaciji predsjednika Bačića, do sada je potrošeno 1,3 milijuna eura, 709 milijuna eura, dakle ostaje još za realizirati do kraja lipnja 294 milijuna eura i ova dinamika sada zahuktala dinamika obnove i prezentiranja takozvanih zahtjeva za naknadu sredstava je zaista u ubrzanoj fazi. Ja sam uvjeren, kao što sam to rekao i na sjednici vlade, da ćemo u potpunosti do zadnjeg centa iskoristiti sredstva iz Europskog fonda solidarnosti. Povrh toga, u pripremama i okvirima koje imamo kroz provedbu nacionalnog plana oporavka i otpornosti, mi predviđamo još 1,180 do 200 milijuna eura, iz dijela sredstava koji su također bespovratna sredstva i dijela koji će ići iz onoga dijela zajmova. Prema tome, ukupno oko 2,200 milijuna eura za obnovu samo iz sredstava EU, što će nam naravno olakšati financiranje svih ovih projekata u javnom sektoru. Razgovarali smo i o gospodarskim temama, vidjeli ste odluku vlade od petka koja se odnosila na cijene benzina, cijene dizela, cijene plavoga dizela. Vidjeli ste pitanje glede izmjena i dopuna plana restrukturiranja oko Petrokemije. Prema tome čitav niz tema koje su po meni ili zatvorene na dobar način ili su na dobrom tragu za daljne aktivnosti. Izvijestili smo o putovanju u Sjevernu Makedoniju, to je jako dobro. Veliko prijateljstvo, međusobno poštovanje, razgovori sa najvišim dužnosnicima,
poruke sobranju, obraćanju koje sam imao tamo, potpora glede europskog procesa i reformskih procesa koji se poduzimaju u Makedoniji. I izvijestili smo kolege o, o vrlo uspješnoj priči, dakle grupe Senik u Rijeci u 3. maju, podprocesija MKM JAC, dovršetak i ispomljavanje broda Eclipse 2, dakle najmoderniji polarni kruzer, prvi je napravljen, sjećate se, Uljaniku, drugi je sada napravljen u 3. maju. I to su zaista velika postignuća povjerenja suradnje koje imamo sa brodograditeljima u Rijeci.